da krenete, kako je, mislim, praktički, dajte par riječi samo o sebi, recite, je to vaš mobitel? Nema veze, neka zvoni, ne. Do 1991. radila sam u SIZ-u stanovanja i gradskom poglavarstvu kao referent na imovinskim, pravnim i stambenim poslovima. I obzirom da sam imala položen pravosudni ispit, suprug koji je bio liječnik, u mirovini je bio, ali je vodio kliniku u Salzburgu. On je forsirao da otvorim odvjetnički ured, što sam ja i učinila. Dala sam otkaz u gradskom poglavarstvu, radila sam za vreme Vedriša i gospođe Dropulić i 16.10.1991. godine otvorila sam svoju samostalnu kancelariju. Sjedište kancelarije mi je bilo na Trešnjici u Maslarićevoj 8, da bi u mom stanu, vlasništvo moje, peterosobni stan, da bi 1994. kad je suprug umro 93.30.9. preselila sam, prodala sam onaj stan i preselila sam kancelariju u Ilicu 53A. To je bio jedan zapušten prostor, veliki, vrlo lijep, po veličini i lijepa zgrada, ali bio je jako derutan koji sam uredila i pretvorila ga u jedan prekrasan, atraktivan prostor. Htjela sam da mi ured bude bliže kući jer sam stanovala u Bosanskoj 54 u vili od cirka 300 kvadrata, spomenik nulte kategorije, gradio ju je Viktor Kovačić. Kuća je bila prekrasno uređena, oko 1500 kvadrata vrta, sa divnim cvijećem, uglavnom kuća je bila kao muzej. Imali smo jako puno slika, nešto je bilo obiteljsko nasljeđe, mama od supruga je bila Židovka, a suprug je bio 11. generacija liječnika u svojoj porodici. Ja sam radila u stambenom prije toga i moja obitelj je isto skupljala umjetnine, ali najveći dio sam kupila ja i što je bilo obiteljsko nasljeđe. 1991. godine odmah sam uzela, kad sam otvorila kancelariju, uzela sam u svoj ured vježbenicu i zaposlila sam Orhideju Martinović. Ona je u to vrijeme bila odvjetnica, ali je bila kod mene svega 2 mjeseca, nismo se slagali, ona je već onda jurila za strašno, joj je bila atraktivan Zvonimir Čičak i HHO, a u uredu nije ništa radila i tak nakon 2 mjeseca je otišla od mene. Moji problemi su počeli nakon smrti mog supruga. Suprug je bio operiran, imao je početak karcinoma jednjaka, operiran je bio u Vinogradskoj bolnici, tijek operacije jako dobro prošao, ali dogodilo se ono što se nije smjelo dogoditi, neko je namjerno izvukao tubus iz usta i pluća su potpuno se zalila sa sadržajem iz želuca, niko nije htio preuzeti odgovornost, bila su vrlo škakljiva vremena, to je bila 93. On je bio Srbin, mislim da je to i bio razlog. Nakon smrti muža počele su već negdje 94. početkom 94. već sam imala prvu provalu u kuću, onda nije ništa odnešeno jer sam ja uzela od supruga pištolj i pucala sam. Lopov je skočio preko balkona jer je došao u kupaonu i spavaću sobu. Policija je bila obaviještena, niti zapisnik nisu napravili, niti ništa. Snijeg je bio, točno su tragovi vodili prema šumi, jer je, u stvari park šuma, jer je kuća se nalazi blizu, točno u parku se nalazi, kod ambasade Ruske. Tragovi su vodili do šume, ništa nisu napravili, nakon par dana sam samo doznala koja je krvna grupa, jer su našli trag krvi, da li je čovjek bio pogođen ili nije, ja ne znam, ali je bilo razbito staklo na zimskom vrtu, pa vjerojatno pao pa se ozlijedio.
Počele su već onda